Ovdje ste iznijeli i nekoliko skeptičnih primjera. Tako, ja razgovaram s ljudima kao sa odraslim i svjesnim pojavama, dakle ne kao sa djecom koje morate priopćiti nekako da ipak nema Djeda Mraza. To je stresno, ali to je za djecu stresno, a za odrasli ljude nije dobro o kojem govorite da ima Djeda Mraza, dakle nema Djeda Mraza. Naime, šta se dogodilo? Ja sam to tek kasnije shvatio. U prvom nacrtu protokola premijer je inzistirao da govori jedino on. Možete vjerovati. To kasnije je prigovarao još pred ljudima mom savjetniku za gospodarsku politiku, Mačkiću. Jučer, ujutro. Ja to nisam znao, dakle ja sam došao i po nekom preseansu na kraju govorio. Dakle, čovjek si je zamislio da tamo govori jedino on. Po meni nema potrebe da govori itko. Ali ako se tamo nešto govori, ako se ljudima nešto želi poručiti, ja itekako imam nešto o tome za reći. I u njegovim prijateljima, Christine Lagarde, koju je upoznao jutro za gablecom, ne, to su sve stari prijatelji. Dakle, takva vrsta razmetanja i pretencioznosti i pokušaja uvjeravanja ljudi da sa eurom Hrvatska postaje Švicarska i da se nećemo moći obraniti od Švicaraca i Norvežana koji će kao muhe htjeti doći u Hrvatsku, to je neodgovorno. To je neodgovorno. Iskustvo to ne pokazuje. Ja sam otvoreno govorio po 10. put o tome da smatram da i puno ukazuje na to da će euro hrvatskoj strukturi gospodarstva pogodovati. Recimo, Srbiji ne bi. Srbija je drugčija ekonomija i nije u Europskoj uniji. Srbija je industrijska država i to ne previsoke dodane vrijednosti. I dosta zatvorena. Zato je prošle godine imala pad od samo 1%. Hrvatska 8,5%. Tako da ovogodišnji oporavak nije niti povratak na 2019. Da se razumijemo. Nije niti povratak. Ono što gledamo, dakle, imamo iza sebe godine anemičnog i slabog rasta. 2022. prognoze nisu loše. 5 do 6% rasta, to bi bilo sjajno. Ali vidit ćemo. Ovo do sada je naprosto sve niti prosta reprodukcija, što su nekad govorili teoretičari samoupravnog socijalizma, a kamoli proširena. Ovo je stagnacija. Ja nisam božansko biće da donosim samo radosne vijesti. Ja donosim realne vijesti i realne informacije. Ali predsjednik vlade je to zamislio kao nekakav merry-go-round, jolly-jolly. Ovoga veselicu na kojoj, eto, još jednom smo krupnim korakom, kao mačak, u čizmama zakoračili u sretnu budućnost. Ali vjerojatno ne prihvaćate naljepnicu euroskeptika. Ne.